Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Smreka. Smreka je drvo koje spada u porodicu borovki. Ima gustu krošnju u obliku piramide, a rasprostranjena je u hladnim, brdskim i planinskim krajevima. O ljekovitosti njezinog eteričnog ulja u današnjoj emisiji govori Zrinka Jezdić, autorica knjige Arhetipovi esencijalnih ulja. Smreka je dio Crnogorice i dio naše crnogorične obitelji koja nam daju prekrasna esencijalna ulja. Raste posvuda, od Sjeverne Amerike, Kanade, ima je i u Sibiru, ima je i kod nas, u Europi, u kontinentalnom dijelu. Smreka je drvo koje se zna brinuti samo za sebe. To je vrlo važno zato što je prilagodljiva. Prilagodljiva je i prati vremenske i klimatske uvjete kao i samu kvalitetu tla. Tamo gdje baš nema previše za nju hranjivih tvari, jednostavno neće izrasti. A opet s druge strane, tamo gdje nađe svoj okoliš i svoj dom, po pitanju svega što njoj odgovara, ona će tamo itekako se brzo i kvalitetno razmnožavati. Njeno deblo je ravno, visoko, raste i uspravna je, dakle čvrsta i uspravna, što znači da je otporna na vremenske uvjete. Krošnje joj tako rastu da ako padne snijeg da je ne polome, nego jednostavno snijeg, vlažan snijeg sklizne sa njih. Ona također može preživjeti u teškim uvjetima. Na primjer, ako je suho vrijeme i nema vlage, ona će jednostavno ima neke rezerve, ima sposobnost uzeti minimalno i od tog minimalnog preživjeti. Ako je pak prehladno, onda će ona proizvoditi više eteričnih ulja, odnosno esencijalnih ulja, koje će ju na neki način grijati, to je uvjetno rečeno, ali će joj pomoći da se ne posuši ili da ne ugine. Smreka je također fantastičan građevni materijal, oduvijek. Ljudi su je u povijesti podozrivo uzimali, dakle kako bi rekla, nekako su imali poštovanje prema njemu. Prema boru su uvijek imali neku ljubav i toplinu. Ali smreka je bila zaista netko pod navodnicima, dakle drvo, koje je zahtijevalo pažnju, odnosno nekakvo poštovanje. Naime, isto postoji još jedna pričica koja kaže da je smreka ponekad i sebična. Ona zna, ako je njoj nešto nije u redu, ona će hranjive sastojke i vodu prvo uzeti sebi i dosta će si uzeti. A s druge strane, ako pak šumi zaprijeti, pošast nekada, ali kroz gljivice, kroz bakterije, životinje, parazite i tako dalje, ona će početi naglo proizvoditi više esencijalnih ulja koji će tada štititi ne samo nju, nego i 10 metara oko nje. Crna smreka potječe i raste na sjeveru Sjeverne Amerike i Kanade. Ima sivo smeđu koru koja se ljušti, nakupine crvenih cvjetova i igličaste listiće. Plod je 4 cm dug, crveno smeđi, viseći češar. Rasprostranjena je na vlažnom, močvarnom području od velikih jezera do arktičkog kruga. Dobiva se destilacijom iglica vodenom parom. Miris je ugodan, balzamično smolast, sa zeleno-drvenim slatkastim notama. Indijanci koji su živjeli na tim područjima koristili su je i u vjerskim obredima i kao lijek. Njezin balzam su žvakali, a upotrebljavali su ga i kao sredstvo za brtljenje i lijepljenje. Unutrašnjost kore i mladi izdanci bili su dio svakodnevne prehrane, a od smrekinih traka tkale su se vodootporne košare za čuvanje i pripremanje hrane, kao i prostirke na kojima se spavalo i jelo.
O duhovnom aspektu esencijalnog ulja smreke govori Zrinka Jezdić. Pa sukladno njenoj povijesti i zanimljivostima o kojima sam pričala, smreka je po arhetipu meštrica. Meštrica ili ti ga meštar, ako je muška smreka ili ženska smreka, nema veze, radi se o toj jednoj poziciji ili funkciji koja je bila najizraženija na dvorovima. Kad je kralj, car, ko već imao meštra ili meštricu, znalo se da je to osoba koja vodi brigu o svemu, pogotovo o unutrašnjosti palače i svih onih dvorskih službi koje održavaju dvor i čuvaju samog kralja ili kraljicu. Što znači da je morala biti upućena u sve, da je morala znati sve, da je sudjelovala u intrigama, a bila je na poziciji da je stvarno trebala, da taj meštar, odnosno treba točno znati kako preživjeti, kako se riješiti neprijatelja, a kako sačuvati prijatelja ili ti ga kralja ili već svoju poziciju, odnosno najviše sebe. Tako da po meni ona nekako ima zdravi egoizam, zdravu samodostatnost i neku samostalnost, jer jednostavno zna plivati u svemu tome. Pa je to energija ulja. Duhovna kvaliteta je ambicioznost, dakle svi oni koji trebaju malo više ambicioznosti i samopouzdanja da prođu kroz neke periode života ili da se uhvate s njima u koštac, smreka je svakako jedno prekrasno ulje. Dragi slušatelji i slušateljice, na kraju današnje minijature za radoznale pozdravljaju vas Zrinka Jezdić, Majda Makovec, Renato Drvodelić i Sanja Milovac. Do slušanja.